U staroj gradskoj jezgri prava drama. Iako se posljednjih dana Dubrovački zimski festival predstavlja kao jedan od najboljih na ovim prostorima, stvarnost daleko od idealne. Po tom su pitanju zakupci kućica na Stradunu, ali i Gundulićevoj poljani, poslali upit gradu i Dubrovačkoj baštini. Traže da im se između ostalog odgovori na pitanja zašto ove godine Libertas tijekom trajanja festivala nema organiziran besplatni prijevoz putnika, zašto nemaju osigurane suncobrane, te što je s glazbom na Stradunu, koje skoro pa i nema. Unatoč dopisu, konkretnog rješenja ni na vidiku. Naš dragi gradonačelnik je odgovorio od 10 pitanja, on je odgovorio na pola pitanja i onda se to počelo prebacivati s loptice na lopticu, umjesto da je gradonačelnik se mora brinuti za građane grada Dubrovnika, da njima bude bolje. A osim sadržaja kojeg ove godine skoro pa uopće nema, počele su se dijeliti i nove, zanimljive kazne. Dvoje inspektora što šetaju po gradu su vidjeli da su nama dvije stolice na kućici postavljene. Što bi ja trebao reći starim ženama, molim vas, dignite se i idite čao odavde. Što ću ja reći, sutra dan su došli i rekli su nam da ćemo dobiti 12.000 kuna kazne, na što sam ja automatski odmah nazvao medije da vidimo što se događa. I gospodin, da ga ne imenujem, glavni u komunalnom redarstvu, nam je odjednom rekao kao da nismo dobili nikakvih 12.000 kuna, kako se odjednom se mediji sad zovu za svaku sitnicu. Radić ističe kako bi se uz malo truda i dobre volje svi problemi vrlo lako mogli riješiti, no ipak nitko ništa ne radi. Evo ni naš gradonačelnik. U ovih 15 dana niti jedan dan nije prošetao sa svojom familijom da vidi malo kako je, a čim nije prošetao, znači unaprijed zna što je, kako je. Ono što ističu kao najveći problem je uvođenje restrikcija u staru gradsku jezgru, dok takav scenarij nije slučaj u ostatku grada Dubrovnika. Ni advent, lapacki, studentski, ne znam nijako je. Vi možete sad lijepo odnijeti i općinu u Lapad ispred studentskog doma, samo da nas ne gledamo ovo doba ovdje. I onda ćemo usput još imati 10 parkirnih mjesta više. No to nije sve. Osim nedostatka programa, ni tehnički uvjeti nisu idealni. Naime, velika većina kućica prokišnjava. Grljević dodaje kako su im iz tvrtke koja je postavljala kućice taj dan rekli kako vide rupe u krovu kroz koje bi mogla ulaziti kiša. I to se je dogodilo, znači za jaki kiša, znači na ovoj našoj kućici je bilo dvije rupe, na susjednoj tri rupe, znači totalna opasnost, tu ima, znači tu struje u pitanju i sve, ljudski su životi u opasnosti. A vidimo što se dogodilo neki dan kad je zapuhala bura, kad su oni recimo ove krove prečistili samo sa tri vika. Mišljenje dijele i ostali zakupci kućica. Pa ne znam ko na koga prebacio, samo znam da mi ispaštamo. Mi zakupci kućica, najveći problem i sve ono što se loše događa mi plaćamo. Cijene kućica se nisu mijenjale, dapače ostale, mislim čak su išle možda i više nego nekih prijašnjih godina, a program i sve ostalo nedostaje. Mi smo čak i slali neki apel da nam dopuste da imamo te suncobrane, ne moramo sad stavljati, ne znam, 50 suncobrana, ali barem jedan da prekrije dva stola da ljudi imaju gdje sjest, jer ljudi se došli bi na stradu, ne bi se zadržavali, uzeli bi nešto. Svi oni koji su htjeli možda i ostati, nisu to odlučili baš radi kiše i mislim da je, ne znam zašto nam nisu dopustili. Pa mislim jednostavno da je zakazalo, jer kako smo rekli, cijene su iste, a ništa ne daju, pustiš laganu muziku, tu ljudi se skupe, dođu redari, odmah nema muzike, ništa ne daju skoro, dali su samo kućicu i to je to, i snađi se i... Možda može bolje, a vazda može bolje, neki možda program još dodatni da se malo to privuče ljude, možda u grada dođu, tako da eto. Pa večeras u dogovoru organiziraju zajednički zabavni program, unatoč činjenici da bi takvom scenariju mogle slijediti vrtoglave kazne. Dat ćemo sve što možemo, ako nas puste, pustit će nas, ako nas ne puste, barem ćemo ponosni poći doma. Smatramo možda da bi mogli dobiti kaznu, ali ja tu je govorim, znači u svakom poslu treba biti čovjek. Znači zašto ti imaš srca, meni sad napisa, napravite nešto, mi nećemo raditi ništa. Razumijete? Vrlo jednostavno. Svi smo mi ljudi. Pa sutra preostaje vidjeti hoće li građani pružiti podršku zakupcima u vraćanju božićnog duha.
dragi naši, večeras pet kućica organizira zabavu našeg dragog DJ Emilija na sred Straduna. Eto. Dobrodošli ste svi stari i mladi.